Sjećam se, jedno večer smo gospodin Blažević i ja sjedili u hotelu I u Zagrebu, tamo blizu rotora na ulazu u Zagreb. Prišao je policajac i rekao gospodin Blažević, čirno je rekao da izvolite, kaže predsjednik Tuđman je rekao da odmah dođete k njemu u predsjedničke dvore. Čiro i ja smo sjeli u auto, pratnji policije, došli u predsjedničke dvore, gdje je predsjednik Tuđman rekao Blaževiću, gospodine Blaževiću, vi morate kupiti Dinamo. Nije se sa predsjednikom pregovarao. Blažević I ja smo izašli od predsjednika. Čiro me je pitao, sine, šta to znači privatizacija? Ja sam mu rekao, šefe, budi bez brige, znam ja šta je privatizacija, imam ja ljude koji će to napraviti. To su bili čuveni profesor Parać, profesor sa pravnog fakulteta I čuveni profesor sa ekonomskog fakulteta, profesor Jozo Previšić. I tada smo mi unijeli vlastiti kapital I osovili Dinamo na noge, koji je od kluba koji je bio u prvom hrvatskom prvenstvu peti I smo u finalu od Intera Zaprešića, počeo je rast od Dinamo. To je bila prva velika strahovita kriza, sportska I financijska Dinama, u kojoj sam ja bio jedan od ljudi koji je svojim ugledom, svojim novcem I svojim poslovima dizao Dinamo iz pepela. Vi znate da je predsjednik Tuđman želio da naš klub se ne zove Dinamo. Neću objašnjavati zašto je on to želio, neću tumačiti Tuđmana, neka ga tumači povijest I njegovi potezi I press clipping. Ja mu se divim, ja ga razumijem I danas. I želio je iznad svega da tada hrvatska država se putem sportaša promovira diljem svijeta, jer ovi prostori su bili potpuno blokirani I nitko na svijetu nije znao šta je to Hrvatska. Ja kad sam putovao u to vrijeme po svijetu, onda ne bi mogao objasniti gdje je Hrvatska Amerikancima ili nekim drugim nacijama gdje sam bio, onda bi nekako došli do Šukera I onda kažu, Šuker, sad znamo gdje je. Ne? Ja se nisam slagao sa predsjednikom Tuđmanu, ne zato što on nije bio u pravu. Ja mislim da je Tuđman bio u pravu. I da je nije bilo manipulacije, bio sam svjedok na stadionu kad su tisuće grla izvikivali građanski, građanski, građanski. Navijači Dinama su tražili da se Dinamo zove građanski. A onda su se upleli političari, klasična priča I podijelili se čiji je strica ovo, čiji je teta Kona I čiji je ujak ovaj. I onda se ona inačica složila, nisu se mogli dogovoriti da li je građanski ili haš, pa je nastao haš građanski. Kako to narod nije prihvatio, onda je Tuđman naredio da to bude Kroacija I želio se pod imenom Kroacija da se pronosi slava Hrvatske države I da se skrene svjetska pozornost kroz rezultate Kroacije. Međutim, ja sam uvažavao glas navijača I radi povijesne istine. Ja sam sve organizirao I stvorio klimu uz pomoć tada jednog, još uvijek jednog uglednog Zagrepčana I gospodina poduzetnika, gospodina Šelendića, bivšeg predsjednika Dinama, da se razumijemo, bez njega to ne bi moglo ići, gospodina Canjuge, jer on je bio formalno predsjednik kluba. I dogovorili smo se, Canjuga I ja, da ćemo ići u povratak imena Dinama na prvoj sjednici izvršnog odbora I prve skupštine.
i Sanjuga i ja smo napravili to da se vrati ime Dinamo, a samo formalno jer je bio tu u klubu i jer smo mi rekli idi Zeko ti napravi, Zeko to otišao i objavio navijačima. Iako prava istina, povratak imena Dinama isključivo je napravio Zdravko Mamić, a formalno odradio predsjednik kluba tadašnji Zlatko Cangar. Inače da vam kažem još nešto o tim falsifikatima, ja sam sa grupom Bad Blue Boysa, od kojih je bio jedan legendarni Macko Goran Kovač, još za pune Tuđmanove snage, znači to je bilo negdje 93. 94. godine, na ulazu u Maksimirski stadion podigao spomenik Dinamovim navijačima poginulim u Domovinskom ratu. Možete si misliti tu drskost da pored Tuđmana koji nije htio čuti riječ Dinamo, koji je bio apsolutno gospodar svega, i ja sam se drznuo sa nekoliko Bad Blue Boysa da smo napravili spomenik Dinamovim navijačima. Zašto vam to sve pričam? Pa da bi razumili taj moj životni put i sve ono što je uslijedilo dalje. Jer ja nisam netko koji je pao s Marsa. Ja sam došao kao dječak od 11,5 godina i imao svoje neke puteve, neke aktivnosti. I vidite i u ovome što sam do sad pričao, da se klasično na ovim prostorima radi stalno o lažima i manipulacijama. Jer ja sam jedan od osnivača Bad Blue Boysa. Ja sam jedan od vođa tih Bad Blue Boysa. Ja sam taj koji vratio ime Dinamo. I ja sam taj koji sam se uvijek pojavljivao u najvećim krizama u Dinamo. Sad sam rekao 92. kad smo privatizirali Dinamo. I sam sam otišao iz Dinama 94. godine u 10. mjesecu. Iz Dinama svojom voljom, jer su mi nisu dali da objavim da na utakmici Dinamo Auxerre pustim himnu Dinamo koju sam običao noć uoči utakmice na Radio Ciboni. Jer su doušnici to dojavili Čiri, Čiro Tuđmanu i bilo je to spriječeno da se svira Dinamova himna. A ja sam onda održao press konferenciju kao danas i rekao ja odlazim iz Dinama. To je isto kao da vi date ostavku na svoje vlastite stanove i kuće. Jer ja sam tada bio suvlasnik Dinama. Ja sam dao svoje pare s kojima se Dinamo spašavao i bio sam suvlasnik Dinama zajedno sa Čirom Blaževićem. I tako prolaze godine, dolazi 2000. godina. 2000. godine Dinamo se raspada. Dinamo ne postoji osim ime i prezime. Dinamo je klub koji je dužan nekoliko stotina miliona kuna državi. Dinamo je dužan igračima. Igrači odlaze sa slobodnim papirima. Dinamo ostaje bez jednog igrača. Bez jednog igrača. Dinamo ostaje sa stotinu sudskih tužbi. Znate, Prosinečki, Cvitanović, Jurić, Ladić, Jeličić i etc. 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 Dinamo ne postoji. Ja izvodim puč, mičem Sanjugu i druge koji su tada bili u klubu, Čiru Blaževića, Mirka Novosela, svi koji su tada bili u izvršnom odboru i tako dalje, i počinje oporavak Dinama. Opet smo odmah prvi. Jer ja ne znam ništa drugo biti nego prvi. Kupujem tada Balavana, Olića, ovoga, onoga i tako druge igrače i Dinamo je odmah prvi. I dovodim tada u klub sa još drugim dobrim ljudima, u klub najvećeg heroja svih vremena Dinama, koji se zove Mirko Barišić, koji je na sreću i danas predsjednik građanskog nogometnog kluba Dinama. Zašto takvi hvalospjevi, zašto baš tom čovjeku? Zato jer je 2000. godine od Dinama
oprosti mi Bože i Bog dragi diga ruke. Klub nema igrača, dužan 100 milijuna kuna, 120 sudskih tužbi i taj čovjek koji je najveća moralna vertikala u Hrvatskoj ikada, kao predsjednik uprave Siemensa, prihvaća poziciju predsjednika Dinama i upumpava nemilice novac Siemensa u oporavak Dinama. A ja mu kažem, predsjedniče, nemojte mene uzeti u izvršni odbor, iako me on imao na cedulji da će me pročitati svoju vladu, da ne kažu da sam se ja borio za vas zato da bi ja bio u toj vladi. I predsjednik pročita izvršni odbor bez mene, na moj zahtjev, iako sam ga ja doveo, i klub vode gospodin Barišić, Čiro Blažević kao trener i legenda Dinama Velimir Zajc kao sportski direktor.